Spomeni se, Gospodine, velikih dijela svoga milosrđa. Spomeni se vazmenog tajstva, što ga je Krist, Sin Tvoj, započeo, kad je za nas prolio krv. Štiti nas, vazda i posvećuj. Po Kristu, Gospodinu našemu. Možemo sjesti, poslušajmo riječ Božju. Čitanje knjige proroka Izaije. Gle, uspjet će sluga moj, uzvisit će se, podignuti i uzići veoma. Kao što se mnogi nad njim zasnuše, tako mu je lice neljudski bilo iznakaženo, te obličjem više nije naličio na čovjeka. Tako će on mnoge zadiviti narode, kraljevi će pred njim stisnuti usta, vidjeći ono o čemu nitko nije govorio, hvaćajući ono čemu nikad čuli nismo. Ko da povjeruje u ono što čusmo? Kome li se otkri ruka Gospodnja? Izrastao je pred njim poput izdanka, poput korijena i zemlje osušene. Ne bijaše na njem ljepote ni sjaja da bismo se un zagledali, ni izgleda da bi nam se svidio. Prezren bijaše od ljudi odbačen. Čovjek boli vičan patnjama, od kog svako lice otklanja. Prezren bijaše obescijenju. On slabosti naše ponije, naše boli uze nase, a mi ga držasmo udareni, od Boga pogođeni, poniženi. Za naše grijehe on proboden, za opačine naše satra. Na njega pade kazna radi našeg mira, pod njegovom se modricom izlječi. Poput stada svi smo mi lutali, svatko je svojim okrenuo putem. A Gospodin je svalio na nj bezakonje nas sviju. Zlostavljahu ga, a on se pokori i usta svojih ne otvori. Ko janje na kanje odvedoše ga, ko ovca njema pred onima što strigu. Usta svojih ne otvori. Iz pritvora je i sa suda otet. Ko se brine za njegovu sudbinu? Da, zemlje je živih uklonjen, da grijehe naroda svog na smrt izbijen. Ukop mu dadoše među zločincima, a grob mu bi sa bogatima. Premda ne počini nepravde, nit mu usta laži i dustiše. Ali Gospodinu se svidje pritisnuti ga bolima. Žrtvuje li tko život svoj ko naknadicu, vidjet će potomstvo, produžiti sebi dane, i Gospodnja će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnja duše svoje vidjet će se svjetlost i nasititi se spoznajom njezinom. Sluga moj pravedni opravdat će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Zato ću mu mnoštvo dati u baštinu i s mogućnicima plijen će dijeliti, jer sam se predao na smrt i među zlikovce bi utrojen. A on grijehe mnogih ponese na sebi i zauze se za zločince. Riječ Gospodnja. Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. Tebi se, Gospodine, utječem, o da se ne postidim nikada. U svojoj me pravdi izbavi, u ruke Tvoje predajem duh svoj. Kupi me, Gospodine, Bože vjerni. Oče, ruke Tvoje predajem duh svoj. Dušmanima svojim ruglo postado, susjedima podsmijeh, a znancima strašilo. Koji me vide vani, bježe od mene.
Nestalo me ko mrtvaca i sjećanja ljudi, postado ko razbijena posuda. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. A ja se, Gospodine, u tebe uzdam, govorim, ti si Bog moj, u tvojoj je ruci sudbina moja, i strgni me iz ruke dušmana i oni koji me progone. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Rasvijetli lice nad slugom svojim, po svojoj me dobroti spasi. Budite hrabri i jaka srca, svi koji se u Gospodina uzdate. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Čitanje poslanice Hebrejima. Braćo, imajući velikoga svećenika koji prodrije kroz nebesa Isusa, Sina Božjega, čvrsto se držimo vjere, da nemamo takva velikog svećenika koji ne bi mogao biti supatnik u našim slabostima, nego poput nas iskušavana svime osim grijehom. Pristupajmo dakle smjelo prijestolju milosti, da primimo milosrđe i milost nađemo za pomoć u pravi čas. Da Krist je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti. I bi uslišan zbog svoje predanosti, premda je sin iz onoga što prepati naviknu slušati i postigavši savršenstvo posta svima koji ga slušaju začetnik vječnoga spasenja. Riječ Gospodnja. Jesus,
stajaše s njima Juda, njegov izdajica. Kad im dakle reče, ja sam, oni ustupnuše i popadoše na zemlju. Ponovo ih tada upita. Veliki su
svećenik zapita Isusa o njegovim učenicima i o njegovu nauku. Odgovori mu Isus. Ja sam javno govorio o svijetu. Uvijek sam naučavao u sinagogi i u hramu, gdje se skupljaju svi židovi. Ništa nisam u tajnosti i govorio, zašto mene pitaš? Pitaj one koji su slušali što sam im govorio. Oni eto znaju što sam govorio. Na te njegove riječi jedan od nazočnih stražara udari Isusa po obrazu, govore tako li odgovaraš veliko svećeniku? Odgovori mu Isus. Krivo rekao, dokaži da je krivo, ako li pravo, zašto me udaraš? A nagazati posla sve za mom kajfi, velikom svećeniku. Šimon Petar stajao je ovdje i vidjao se, rekoše mu, odgovore mu.
mi riječ Isusova, kojom se označio kako mu je smrć umrijeti. Na to Pilat uđe opet u dvor, pozva Isusa i umita ga. Jesi li ti kralj živi i dostigni? Isus odgovori. Govoriš li ti to samo od sebe? Ili ti to drugi rekoše o meni? Bila to prati, zar sam ja živio, narod tvoj, zar se tjenički predadoše tebe? Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan židovima. Ali kraljevstvo moje nije zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine sluša moho Isusa, a vojnici spletoše vljenac od trnja i
staviše mu ga na glavu i zaobrnuše ga skrveni plašte. I prilažahu k njemu i govorahu: Zdravo, kralju židovski, zdravo, kralju židovski. I udarahu ga po obrazima. Pilat ponovo iziđe i no, židovi mi
Svakom vojniku odivo, a uzeše i
Migdolju Kalinu, koja bijaše nešivena, otkana u jednom komadu od osvodu dolje. Rekoše za to među kako bijaše priprava da ne bi tijela ostala na križu preko subote, jer velik je dan i one subote, Židovi zamoliše Pilata da se raspetima prebiju koljeni pa da se skinu.
dođoše dakle vojnici i previše goljeni prvome i drugome koji su s Isusom bili raspeti. Kada dođoše do Isusa i vidješe da je već umro, ne previše mu goljeni, nego mu jedan od vojnika kopljen provode rebra i odmah poteče krv i voda. Onaj koji je vidio svjedoči i istinito je svjedočanstvo njegovo. On zna da govori istinu, da i vi vjerujete, jer se sve to dogodilo da se ispuni pismo. Nijedna mu se kost neće slomiti. I opet drugo pismo veli, gledat će onoga koga su proboli. Nakon toga Josip iz Arimateje, koji je kriomice u strahu od Židova bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti tijelo Isusovo i dopusti mu Pilatu. Tako Josip ode i skine Isusovo tijelo. Dođe i Nikodem, onaj koji je ono prije bio došao k Isusu noću, i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloe. Uzeše dakle tijelo Isusovo i poviše u povoje s mirisima, kako je u Židova običaj za ukop. A na mjestu gdje Isus bi raspet, bijaše vrt i u vrtu nov grob u koji još nitko ne bijaše položen. Ondje dakle, zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Možete kratko sjesti. Prazan oltar, prazno svetohranište, pokornički ulaz u crkvu na početku ovih naših obreda ukazuju nam na prazninu koja se dogodila u trenutku kad Isus umro. Kad su učenici nakon 3 godine zajedničkog hoda ostali sami. I dok stoje sami, u njima odjekuju njegove riječi. Gdje Isus govori, kaže Pilatu, kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. A Isus je učio svoje učenike, kad su ga pitali, nauči nas moliti. Onda ih je on naučio najjednostavniju molitvu, Oče naš. I u molitvi Oče naš kažemo, dođi kraljevstvo tvoje. Kako je to Isusovo kraljevstvo? Kada će ispuniti se molitva, dođi kraljevstvo tvoje? Kada će napokon doći novo vrijeme, novi svijet? Netko od vas je možda čitao ili barem slušao za knjigu i film Da Vinčijev kod. Postoji puno takve literature koja pokušava tražiti skrivene znakove koji unutar Svetog pisma, unutar umjetnosti, unutar tradicije pokušavaju pronaći nešto što je skriveno i onda otkrite, vidite, to je pravi smisao, a crkva nas je prevarila. A današnje evanđelje Luka po Ivanu je u Svetom pismu najsadržajniji
najizbrušeniji, najbolji, najdublji dio Svetog pisma. Ništa se ne može usporediti s ovim što smo mi malo prislušali pjevajući, ali uzmite nekad doma pa pročitajte sami, uđite u taj tekst. Ivanova škola, kad pišu Evanđelje po Ivanu, sve je pisano samo radi muke. Sve služi ranije samo da nas polako pripremi za ovaj ključni izvještaj od trenutka kad Isus s učenicima ulazi u vrt do trenutka kad Isusa mrtvog s križa polažu u vrt. I ono što je zanimljivo, kada bibličari istražuju te sve te tekstove, onda su pronašli da Ivanovo evanđelje u sebi ima jednu skrivenu poruku. Ima nešto što nama kad čitamo nije na prvi pogled vidljivo, mi to ne razumijemo. Ali oni kad proučavaju to na izvornom jeziku, na grčkom na kojem je pisano, onda zbilja, ja sam to kad sam učio na fakultetu, kasnije sam provjeravao, to me baš duboko dodirnulo, mene nekako. To je pitanje kad piše muku Ivan, onda on nju piše na način da stavlja jednu poruku u središte, ono apsolutno središte. Ono kao da imaš platno i crtaš i sad crtaš sve oko, onda nešto nacrtaš u sredini. I hoćeš reći, to mi je najvažnije. Ivan kad piše svoju muku, Isusovu muku, svoj izvještaj, onda on kad opisuje, slaže tako, sukladno tim zakonima književnosti tog vremena, da ono glavnu poruku stavlja u središte muke. Mi danas, kada pišemo tekstove, da nas neko pita koja je glavna poruka iz Ivanove muke, koji bi bio glavni redak? A vjerojatno bismo rekli nešto s križa, ono kad Isus već došao do vrhunac, stoji na križu, pa nešto govori, možda je to glavna poruka. Međutim, poznavajući evo, tehnike pisanja tog vremena, prateći točno koliko redaka govori o jednom i koliko o drugome, onda vam se dešifrira da taj stil književnosti se zove inkluzija, koji hoće reći kad pišeš ne stavljaš najvažnije na kraju, nego u sredinu teksta. Što znači počneš s jednom temom, završiš s istom temom. Rekao sam, počinjem s vrtom, završavam s vrtom. Počneš s drugom temom, onda predzadnja tema ista kao druga. Ideš s trećom temom, pa je ona prije ista. A četvrta tema se nalazi u sredini. To je najvažniji dio Ivanove muke. Znate koji je to dio? To je dio kad Isusa dovode pred Pilata. I kad ga dovedu pred Pilata, vidi se taj tekst, sad ja ne mogu to pokazati ovdje, ali jedan put kad bi imali neku biblijsku grupu, rado bi to analizirao, vidi se da u biti Ivan piše, hoće reći, najvažnije u Isusovom izvještaju o muci je trenutak kad Isus kod Pilata. Nije križ, nego kad je kod Pilata. A zašto je to najvažnije? Zato što kod Pilata opet taj tekst se može razložiti u više slojeva i iz tih više slojeva možete prepoznati koja je najvažnija rečenica Ivanovog evanđelja. Znači, Ivan piše svoje evanđelje stavljajući tu rečenicu na vrhunac. Hoće reći, ovo mi je najvažnija poruka. A tamo imate kod Pilata, Isus jedno vrijeme s Pilatom ispred zidova, znači na njegovom litostrogos, kako piše, pločniku ispred naroda, a onda je unutra malo s Pilatom priča. Pa je opet ispred naroda, pa je malo unutra. Onda vidite da je centralni trenutak kad se Isus nalazi sa rimskim vojnicima, gdje po logici teksta izgleda da se to nalazi unutar dvora. Nisu na bani, ali je pisano tako da nije naglašeno da je unutar. Nego ostavljen dojam kao da Isus stoji vani i što čine rimski vojnici. Kaže, uzeše skrletni plašt, zaogrnuše ga, staviše mu trnovu krunu na glavu, dadoše mu trsku u ruku da glumi žezlo i rugaju mu se. I ključna rečenica Ivanovog evanđelja, zdravo kralju židovski. Cijela izvještaj o muci. Ivan samo želi reći jedno, to je naš kralj. U tom trenutku, kad je potpuno obezvrijeđen, izrugan, kada pogani koji su s njime, se s njim rugaju i pljuvaju ga, oni izriču istinu sve povijesti, najvažniju istinu. Isus Krist, evo ovaj tu koji je pred... To je kralj židovski, to je naš Mesija. Ivanovo evanđelje je pisano na način da pokaže nama, da ono kad molimo, dođi kraljevstvo tvoje,
Da kad Isus kaže kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta, da hoće reći došlo je kraljevstvo Božje. Naš kralj je došao među nas. Ono što je neobično je što mi očekujemo kad pričamo o kralju da to bude nekakav vladar, da to ima nekakvu palaču, da ima nekakvu poslugu i sluge, svećenike, službenike koji njemu trude se ugoditi, koji ima nekakvu vlast i moć. A Ivan i Isus nam otkriva njegovo kraljevstvo i njegov način vladanja nije način zemaljskih kraljeva, nego kad je do kraja ponižen, tad je kralj. Tad pokazuje ovo je moje kraljevstvo. Ivanovo evanđelje koje smo čuli ima jednu istu zanimljivost, a to je kad su se izrugali s Isusom, kad su ga izveli ispred naroda, nakon toga uzeše ga i odvedoše ga razapeti. Svi drugi evanđelisti pišu, skidoše mu haljine, dadoše mu križ i odvedoše ga da se razapne, onaj skrletni plašt. A Ivan ne piše da mu je skinut skrletni plašt. Namjerno ne piše. Ne piše jer hoće nama koji slušam ostaviti taj dojam da Isus kao da još uvijek ide s tim skrletnim plaštom u tom svom križnom putu. Hoće ostaviti dojam kao da Isus u trenutku kad je razapet i dalje, to je njegovo prijestolje. Tada je kralj. Stoji na križu i zato je toliko važno ovo što Ivan naglašava, da iznad njega piše INRI. Jezus Nazarenus Rex Judeorum. Isus Nazarečanin kralj židovski. I piše ne samo na latinskom, nego i grčkom i hebrejskom. Za svakog čovjeka piše najveća istina kršćanstva. Imamo prijestolje, to je križ, imamo našeg kralja koji stoji i umire na tom križu. Iznad toga piše kralje židovski. I onda židovi kažu Pilatu, ba daj makni to. On je govorio za sebe, vidite, a Pilat kaže što napisah, napisah. Ne postavi do kraja, to je glavna istina povijesti. Da Isus, onaj koji vlada s križa. I zbog toga, koliko god je križ u početku bio simbol i sramote i osude i bilo nešto s čim su se kršćani teško nosili, u jednom trenutku prepoznaju da je to naš najvažniji simbol, najvažniji znak. Zbog čega? Zato što nam pokazuje da je kraljevstvo Božje došlo među nas. Došlo je u onom trenutku kad nas je Isus ljubio do kraja. Kad nas je Isus ljubio preko kraja. Kad nas je Isus ljubio toliko da je bio spreman umrijeti za nas iz ljubavi prema nama. I to nam otkriva da je u današnje vrijeme među nama kraljevstvo Božje dolazi. Znate gdje dolazi? Ne dolazi u crkve. Ne dolazi preko svećenika ili biskupa. Ne postoji povlašteno mjesto za dolazak kraljevstva Božjeg. Ne postoji neki prostor gdje mi kažemo, evo ovdje molitvena zajednica, tu dolazi kraljevstvo Božje. Kraljevstvo Božje dolazi samo tamo gdje imamo ljubav kako je Isus nas ljubio. Tamo gdje ljubiš na način da si spreman do kraja se žrtvovati. Tad dolazi kraljevstvo Božje i ostvaruje se u našem svijetu. Zato, evo, važno je da naši dan, Veliki petak, kažu da je u svim našim župama najposjećeniji dan, da tad ljudi najviše dođe u crkvu. Pa možda je to baš dobro da tada dođu, iako nema mise, nego su obrede, ali možda je baš dobro da tada dođu, da čuju ove riječi, da čuju da Isus kaže, svi ste vi meni važni, jer preko svih vas ja želim donijeti svoje kraljevstvo u ovaj svijet. Nema povlaštenih, svatko ima priliku živjeti tako, da se spreman ljubiti onog pored sebe, unutar obitelji, svoje uže, šire, unutar mjesta. Ljubiti na način da sam spreman žrtvovati se za njega. Ne zato što je zaslužio, nego zato što Isus tako nas ljubio. Došao je na križ i kad mu se rugaju vjeru, on ih i dalje ljubi. I to nam pokazuje kao put da je njegovo kraljevstvo drugačije. A mi smo zadnjih dana, nažalost, dosta svjedočili to jednoj bolnoj i teškoj temi unutar crkve. A to je pitanje zlostavljanja od strane svećenika i pitanje zataškavanja od strane biskupa. Svi ste to imali priliku negdje u medijima čuti. To vam samo još više posvješćuje ovo o čemu sad govorim. Nije to povlašteno mjesto. Ne postoje među nama izabrani za koje ćemo reći, a vidiš, on je dobar. Nego si svaki jednako pozvan. Svatko od nas je pozvan prepoznat u znaku križa Boga koji te ljubi. I reći, Bože, kad ti mene ljubiš do kraja, ja želim svoj život živjeti da ljubim svoje bližnje do kraja. I tada dolazi njegovo kraljevstvo.
Nije kraljevstvo vezano samo za crkvu, nije vezano samo za katoličku vjeru, nije vezano samo za neku od religija, nego vezano za svakog čovjeka koji je spreman imati tu požrtvovnu ljubav. Ljubiti do kraja, preko kraja, pobjediti sebe, biti spreman sebi umrijeti iz ljubavi prema drugome. Da dolazi kraljevstvo Božje. Evo s ovim mislima nastavit ćemo ove naše obrede. Imamo prvo molitvu vjernika, a nakon molitve vjernika prilazimo križu. Pa ja ću vam dati tu evo, osnovnom uputu. Postoje različiti oblici čašćenja križa. Mislim da je ono najvažnije što činite u svom srcu, a ne što činite izvanka. Tako da nije poanta niti hoćete li poljubiti križ, niti hoćete li ga dodirnuti sa rukama, nego poanta da dođete ispred križa i poklonite se. Napravite znak križa i idete dalje. To je neki znak gdje hoćemo pred križem, prijestoljem našeg kralja, prepoznat kako nas je ljubio i na što nas zove. Amen. Molimo, braćo i sestre, za svetu crkvu Božju, da je Bog i Gospodin naš čuva u miru i jedinstvu po svem svijetu, da provodimo spokojan i miran život na slavu svemogućeg Boga Otca. Primimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Ti si u Kristu objavio svoju slavu svim narodima. Čuvaj dijela svoga milosrđa, da Tvoja crkva raširena po svem svijetu, postojanom vjerom ustraje u ispovjedanju Tvoga imena, po Kristu, Gospodinu našemu. Molimo i za papu našega Franju. Njega je Bog i Gospodin naš odabrao u red biskupa. Neka ga živa i zdrava čuva svojoj svetoj crkvi da ravna svetim narodom Božim. Prignimo koljena. Ustanite. Molimo za biskupa našeg roka, za sve biskupe, svećenike i đakone crkve i za sav vjerni narod. Prignimo koljena. Ustanite. Molimo i za katekumene naše, da im Bog i Gospodin naš za svoju riječ otvori srce, da po krštenju dobiju oproštenje grijeha, te se i oni nađu u Kristu Isusu, našem Gospodinu. Prignimo koljena. Ustanite. Molimo i za braću koja vjeruju u Krista, da ih Bog i Gospodin naš privede k istini i konačno ih okupi u jednu crkvu. Prignimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Ti sjedinjuješ podijeljene i čuvaš sjedinjene. Pogledaj na nas sljedbenike svoga Sina. Posvetilo nas je jedno krštenje. Daj da nas ujedinjuje cjelovita vjera i povezuje iskrena ljubav. Po Kristu,
Gospodinu našemu. Molimo i za Židove. Njima je prvima Gospodin Bog naš govorio. Neka im dade da rastu u njegovoj ljubavi i vjernosti savezu. Primimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Ti si dao svoja obećanja Abrahamu i njegovu potomstvu. Usliši molitve svoje crkve i narod izraelski svoju prvu baštinu privedi punom otkupljenju. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo za sve koji ne vjeruju u Krista, da i njih Duh Sveti rasvijetli i privede na put spasenja. Prignimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, daj da oni što Krista ne poznaju, u iskrenosti hode pred Tobom i spoznaju istinu, a nama udijeli da stalno rastemo u uzajamnoj ljubavi. Sve više ulazimo u otajstvo Tvoga života, te budemo u svijetu što bolji svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo i za one koji Boga ne priznaju, da iskreno slijede glas savjesti i tako prispiju k Bogu, Otcu, sviju ljudi. Prignimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Ti stvaraš u srcima ljudi potrebu da Tebe traže i smirenje kada Te nađu. Daj da uza sve zapreke zamijete znakove Tvoga milosrđa i svjedočanstvo dobrih djela onih što u Te vjeruju, te svi radosno ispovide Tebe, jedinoga pravoga Boga i Oca svega čovječanstva, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo i za državne poglavare, da im Bog i Gospodin naš upravi um i srce po svojoj volji, da traže mir i slobodu svih ljudi. Prignimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, u Tvojoj su ruci srca ljudi i prava naroda. Milostivo pogledaj na one što nama upravljaju, da se Tvojim darom po svem svijetu učvrsti blagostanje naroda, siguran mir i sloboda vjere. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo svemogućega Boga Oca, da očisti svijet od zabluda, bolesti ukloni, glad odagna, otvori tamnice, razriješi okove, dade sigurnost putnicima i pomorcima, povratak iseljenicima, bolesnima zdravlje i umirućima vječno spasenje. Prignimo koljena. Ustanite. Svemogući vječni Bože, Ti si utjeha žalosnih i jakost izmučenih. Nek dopru do Tebe molitve onih što iz svojih nevolja viču k Tebi, da u svojim potrebama radosno iskuse pomoć Tvoje dobrote. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slijedi pokazivanje i klanjanje Svetom križu. Thank you.
Evo, drvo križa, na korijenje spas svijeta visio, dođite, poklonimo se.
Uče moj, što učinih tebi, ili uče mu žalosti tebe. Odgovori meni. Thank you.
tebe u pustinji, Mano, a ti mene udari za ošnicama i čevima.
ti kraj nebeski, a ti meni spravi križ preteški. Oh.
Thank you.
вечерима ударих Египта, с първороченцима негови, а ти мене предаде за Хаме. Yeah.
spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Bože naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Evo jaganca Božije, evo onoga koje uzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gostu jaganče. Gospodine, nisam dostojan da niđeš u dobro moj, nego sam već riječi od reče Za dolazak u pričest dođete u dva reda ispred oltara. Ovam se ne može zbog svetog groba prolaziti, pa se vraćate onda isto kao kad je bilo ljubljeni križ. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si nas obnovio velikim dijelom svoga milosrđa. Blaženom smrću i uskrsnućem Isusa Krista, čuvaj u nama njegove plodove i primanjem tog tajstva daj nam snage da Ti vjerno služimo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Tvoj narod, Gospodine, slavio je smrt Tvoga Sina u nadi uskrsnuća s njime. Molimo Te, blagoslovi ga i daj mu oproštenje i utjehu. Učvrsti vjeru u vječno otkupljenje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. S ovim trenutkom i molitvom završili smo obrede Velikog petka unutar crkve. Sada će uslijediti tradicionalna procesija našim mjestom, gdje promišljamo o Kristovoj muci, štujemo njegovu muku, nju gledamo, na njoj se nadahnujemo. Evo ja zahvaljujem svima vama na prilozima koji ste ostavili u trenutku kada ste ljubili križ. Ja kad sam bio dijete, to mi je bilo nešto najčudnije i neobičnije. U nekom svetom trenutku se skupljaju pare. To ovako nema nikakvog smisla. A onda kad sam narastao, onda sam saznao da ti novci koji se skupe danas u svim crkvama u cijelom svijetu, svi idu u svetu zemlju. Dole znate kakva je situacija na svetim mjestima i onda na Božji grob i na Božić se skuplja Božje djetinjstvo na tri kralja. To sve što se skupi onda ide dole. Tako da hvala, to je neki mali pomoć uopće crkve, to je mali u zajednici nas, kršćana dole u svetoj zemlji koji čuvaju i brinu oko svetih mjesta. I prije nego što se uputimo u procesiju, koja neka nam zbilja bude svima znak pokore i poziv na obraćanje, ne zaboravimo ono što je najbitnije. Ova procesija je priprema za ono što sutra slavimo. Ako smo danas na procesiji, a sutra ne dođemo na slavlje, to je kao da kod nekoga dođete na obit i onda na početku popijete rakijicu i idete doma. Ne ostanete na onom glavnom. Sutra je ono glavno. Večeras se pripremamo za sutrašnje slavlje u 20 sati. Pa vas ja stvarno pozivam, vas koji ste vjernici, to vam je nekakva vjernička dužnost, a vas koji ste možda malo dalje od crkve, može vam biti zanimljivo promatrati te obrede vazbenog bdijenja. Uputimo se sada zajedno u procesiju.